televizijsku premijeru dokumentarnog filma Krešimir Keta Bandić pogledajte u utorak 10. ožujka od 20 sati i 5 minuta. Film nastao u produkciji radiotelevizije Herceg Bosne autora Alberta Pehara, posvećen je prerano preminulom brataru nogometnih klubova Zrinski i Široki Brijeg. Priča koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim, samo u programu televizije Herceg Bosne. Od zaborava.